Još u kolovozu puno se nade polagalo u novi zakon o predškolskom odgoju i obrazovanju, no danas odgojitelji nisu baš toliko optimistični. Naime, ono što se dogodilo u samim izmjenama zakona, nedostatne su te promjene, one su više kozmetičke prirode i na neki način od 300 i nešto prijedloga koji su dani, 93 prijedloga su uvažena, a oni su uglavnom, kažem, kozmetičke prirode, nisu učinili ono što je bilo potrebno. U Ministarstvu znanosti i obrazovanja kao ciljeve zakona ističu povećanje vrtićkih kapaciteta te smanjenje razlika i diskriminacije. Činjenica je da sve to dobro zvuči kad se to ovako lijepo kaže, a onda kada pogledate odredbe zakona koje su mijenjane, odnosno ono što nam donosi te izmjene, shvatite da zapravo to se neće dogoditi. Apsurdno je već u samom startu kada vidimo da je zakon predvidio da neće biti potrebna dodatna ulaganja za njegovu primjenu, a onda s druge strane pogledate i vidite da zapravo povećanje smještajnih kapaciteta, povećanje kadrova, sve to iziskuje itekako velika dodatna sredstva. Pritom se odgovornost prebacuje na jedinice lokalne samouprave. Osim što mnoge nemaju vrtiće, nemaju ni uvjete za njihovo pokretanje. Naime, u nekim je dijelovima Hrvatske predškolski odgoj gotovo nedostupan. Jedinice lokalne samouprave koje nemaju financijska sredstva da otvore svoj vrtić, ili možda čak nemaju dovoljno ni djece da otvore svoj vrtić, jer ne možete otvoriti vrtić za 7-8 djece. Ali takve općine se mogu udružiti i mogu zajednički napraviti predškolsku ustanovu. Jedna je to, ističu udruzi Sidro, od rijetkih dobrih stavki ovoga zakona. Njime država obeća i veće financiranje predškolskog odgoja. Trenutno u program Male škole ulaže 24 kune po djetetu. Tu se nigdje ne vidi iz zakona kako će se to realizirati. Ali ono što se itekako dobro vidi je uključivanje države u izmjene mjerila mjerila unutar sustava predškolskog odgoja i obrazovanja. Pa se najavljuje izmjena državnog pedagoškog standarda. Mi svi znamo da sada već imamo i 100% povećanja broja djece u skupinama, da su skupine prevelike, ali Ministarstvo znanosti i obrazovanja ima namjeru i jasno to otvoreno kaže, blago povećati odgojne skupine. Nije jasno hoće li povećati i broj odgojitelja u njima. Hrvatskoj prema procjenama nedostaje oko 3000. Zato je prijedlog da posao odgojitelja rade i učitelji. Oni će moći imati dakle dodatno obrazovanje, doškolovanje tijekom nekakvih godinu dana, konkretno 60 ECTS bodova i samo 60 ECTS bodova oni će steći akademski naziv prvostupnika ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja. Takva praksa, dodaje, nije zabilježena nigdje u svijetu. Novi zakon, kaže, neće riješiti ni pitanje pomoćnika za djecu s teškoćama u razvoju, pa će to i dalje ostati samo opcija.